Načelnik Brdovca Alen Prelec osvrnuo sa neke od prozivaka upućenih općini koje su izašle u župnom listiću župe Svetog Vida mučenika Brdovec. Kako je sam istaknuo, ostao je zatečen pročitanim jer smatra kako je međusobna suradnja bila više nego dobra. Pa evo, meni je žao zbog tog listića kojeg sam evo dobio i ja moram priznati da je dosadašnja suradnja u meni bila jako dobra. Od početka kad je evo župnik došao kod nas, ja se stvarno trudim, ali moram reći da suradnja je potrebna na više razina. Na razinu treba dovesti da razgovaramo, da zajednički planiramo, da pokušavamo raditi zajedničke projekte i razgovarati. Zbog čega je to izostalo sa možda na druge strane, ja ne znam, to je najbolje pitati drugu stranu, ali ako se općina doživljava kao nekog gdje se zatraži novac, a onda se taj novac ne dobije, onda se stvarno doživljavam kao da sam bankomat, a da nekakav dijalog i razgovor tu i ne postoji. Župnik je istaknuo kako su najveće sakralne vrijednosti na području općine u lošem stanju, što zbog potresa, što zbog neodržavanja, te im je nužna obnova. Tako je, da, eto, u kapeli Svete Barbare koja se drži crkve Svetoga Vida, to je nešto najvrijednije što imamo u našoj župi i šire, te štukature iz 17. stoljeća, nažalost, evo, dotrajale su isto tako, godinama nisu obnavljene, nisu održavane, počeli su se lomiti, komadići isto tako otpadaju, pa je kapela nije više ni sigurna za vjernike, ali evo, nadam se da ćemo, konzervatori su shvatili to ozbiljno, doći će na teren i nadam se da ćemo to sanirati što prije i započeti isto tako potrebnu restauraciju. Osvrnuo se i na sličnu situaciju sa kapelicom u Laduću. To je opet priča za sebe, tako je, to je isto zahtjevno, tamo je potres učinio dosta štete, problem je bio što kapela nije pod zaštitom bila konzervatorskog zavoda, to su sada naknadno učinili, tako da nismo mogli povući sredstva iz konstrukcijske obnove iz europskih fondova, tako da eto, sve nekako nam ne ide na ruku, ali mislim da vrijedni ljudi ovoga kraja, ove župe, naši župljani i mnogi drugi, da će i otvoriti srce i, kako se kaže, novčanike i pomoći da ponovno zablistaju ovi naši objekti, a i tu su isto, vjerujem, i naša lokalna zajednica, županija i država isto tako da će. Kako se ističe u listiću, općina ne želi pomoći obnovi sakralnih objekata na svome području koja su bila u lošem stanju. Spominje se i kako župa nije primila 13.200 eura, za koje pak u općinskoj brošuri piše da je osigurano za istu. Pa dobro, piše stvarno nešto što uopće ne stoji. Znači, 13.200 eura je predviđeno za udio sufinanciranja upravo u projektu koji sam govorio, koji smo kandidirali prema fondu i koje očekujemo odgovor ili neki drugi fond, ali vi da bi mogli projekt sufinancirati, morate imati ga predviđen u proračunu općine. Mi smo ga predvidili, nismo ga ni potrošili, niti je to novac koji tamo negdje čuči, nego to je dio proračuna koji je planiran za sufinanciranje projekta obnove crkve. Obnova crkve će koštati vjerojatno jako puno, to vi vidite u kakvom je stanju, ne tako lošem, ali treba stvarno jedna sveobuhvatna obnova i zbog toga postoji jedan proračunski dio koji je predvidio tih 13.000 eura i to sam evo i rekao našem župniku. Međutim, da li me krivo shvatio ili krivo to protumačio, ja ne znam, ali to nije novac koji smo mi potrošili, nego je novac koji je planiran za obnovu crkve. Načelnik je odgovorio na točku u kojoj se ističe kako je općina oduzela zemlju župi bez naknade i proglasila je javnim putem koji to nikad nije bio. Pa evo i to sam govorio župniku. Znači, mi smo po zakonu o komunalnom gospodarstvu snimili naše ulice i puteve. I tu je postao jedan put, evo baš nasuprot crkve, to je odvojak ulice Pavla, odvojak ulice ove naše u Javorju, koja je faktički put, cesta koja dolazi do kuće gdje ljudi stanuju. I u taj dio zemljišta, crkvenog zemljišta od 5000 nešto kvadrata je bio dio tog puta u naravi koji se koristio. Mi smo to snimili i pretvorili u javni put kao što je normalno. Jer da bi mogli ga asfaltirati, da bi mogla kanalizacija doći do njih, vi morate imati javne puteve. I u tom slučaju smo mi evo u taj put pretvorili u javno dobro i od tih 5600, 300, 600 kvadrata je izuzeno 200 i nešto kvadrata, znači jedan zanemarljivi mali dio za javni put. Načelnik je na kraju istaknuo kako treba razgovarati i surađivati kako bi se navedeni problemi riješili. Da treba obnovu, radit ćemo na obnovi, treba surađivati, treba razgovarati,
a ne evo samo očekivati da općina bude određeni bankomat, jer kad novac se ne dobi po željama, onda u stvari se smatra da nema suradnje. Evo, ja vjerujem da će to biti u budućnosti u redu, ja ću se potruditi, a sad evo, za dogovor je potrebno dvoje.